U sklopu ovogodišnjeg svjetskog tjedna svemira, astronomska udruga Vidulini lansirala je edukativno-promotivnu bespilotnu letjelicu Histrion 303 Herman Potočnik. Lansiranje se dogodilo ispred Industrijsko-obrtničke škole u Puli, a kako je sve izgledalo, pogledajmo u sljedećem prilogu. Istarski svemirski program sa svojim članovima, suradnicima, partnerima lansirao je edukativno-promotivnu bespilotnu letjelicu Histrion 303 Herman Potočnik u sklopu događanja ovogodišnjeg svjetskog tjedna svemira s poligona ispred Industrijsko-obrtničke škole u Puli. Radi se o autonomnoj bespilotnoj letjelici koja je podignuta sa specijalnim balonom punjenim helijem. U čast Hermanu Potočniku i njegovoj knjizi i svime onime što je on od svog znanja i razmišljanja nama kao budućnosti ostavio, a mi, s obzirom da u Istri malte ne da ne poznamo Hermana Potočnika, ne poznamo skoro njegovo djelo, koliko je on veliku i važnu stvar napravio za cijeli svijet, ne samo za nas, onda smo odlučili upravo njemu u čast ovdje ispred Industrijsko-obrtničke škole sa svemirske luke Herman Potočnik Pula, kako zovemo poligon, odakle lansiramo letjelice inače, tu letjelicu zapravo nazvati njegovim imenom. Herman Potočnik prije gotovo 100 godina napisao je fundamentalnu knjigu s područja astronautike, Problem vožnje po svemiru. Knjiga je svojevrsna biblija u svijetu znanosti i tehnike, pristup cijelom postupku priprema i lansiranja letjelice te praćenja njezina leta bilo je otvoreno za javnost i medije. Mi lansiramo autonomne bespilotne letjelice već više od 11 godina. Izazov je ovdje bio da napravimo letjelicu koja vjerno oponaša njegove crteže iz njegove knjige, da izgleda onako kako je on i zamislio, i onda je u to trebalo uklopiti u biti elektroniku, kamere, primopredajnike, napajanje i ostale stvari koje naravno s tehničke strane moraju ići unutra. Za djecu od 4 do 12 godina starosti bile su pripremljene i dvije besplatne radionice na temu Svemir, letjelice i zvijezde. Ovdje održali kratko predavanje svim zainteresiranima. Koliko su djeca zapravo zainteresirani za ove teme svemira? Djeca su od rođenja, valjda i prije, zainteresirani za zvijezde, svemir i sve što nas okružuje. Samo ih mi s vremenom pokvarimo, pa onda, nažalost, ta zanimacija nekako splasne, ode na drugu stranu. Svemir je sve što postoji, sve što je ikad postojalo i sve što će ikada postojati. Znači, ako se bavite crtanjem, to je isto dio priče. Možete nacrtati zvijezde ili može nekakav biolog u vašoj slici koju ste napravili, ne znam, nekog kukca, pronaći, wow, kako to fantastično izgleda, ta vrsta nije postojala, tek ćemo je pronaći negdje drugdje. Znači, svemir je perfektna stvar za razmišljanje, za učit i za razmišljati.